Bismo mi morali iz svoje vlastite prošlosti naučiti jedno. Prvo moramo biti dobri i pošteni ljudi, a onda ćemo biti sve drugo. Prema tome, ako mi želimo biti dobri Hrvati, budimo prvo dobri ljudi, jer to je temelj. Nismo samo mi Hrvati krivi kada nekada stavimo na prvo mjesto Hrvatsku, odnosno mislim Hrvata kao čovjeka, a onda čovjeka kao čovjeka. I Njemci to rade, i Englezi, Amerikanci, svi znaju pogriješiti. Ali ja vjerujem da i naše pogreške koje smo učinili u prošlosti, a koje postoje i koje su normalne i koje bi svaki drugi učinio, ne bi se smjele ponoviti. Mi bismo morali misliti na to da je budućnost onda sigurna ako mi u svomu narodu uspijemo usvijestiti potrebu dobrote, razumijevanja i slobode. I onda ćemo biti dobri Hrvati. I onda će Hrvatska biti sretna. Ako mi Hrvati svakoga drugog Hrvata poštujemo, pa i onda kad se s njime ne slažemo. Ako je to pouka iz naše povijesti, onda nismo u zalud živjeli. Onda ta povijest nas može nešto poučiti. Ako to ne naučimo, nažalost, onda ćemo morati ponavljati pogreške. A ja vjerujem, i to ne želim, nego vjerujem da stvarno među Hrvatima danas postoji više međusobne tolerancije nego ikada u povijesti. I zato vjerujem da ćemo imati slobodnu i pravednu Hrvatsku državu.